ja naći neke općine Bartomigle koji će se isto obratiti, pozdraviti, možda dvije riječi ako žele reći o Bartomiglu, gradu vina i koji su naši planovi. Dobrodošli i uživate dva dana u isti. Hvala. Evo, ja ću vam isto zaželiti za dobrodošlicu. Posao mi je drago zadovoljstvo da vas mogu pozdraviti pred općinom Bartomigla. Male općine, ali dosta aktivne i zahvaljujući takvim poduzetnicima kao što je gospodin Farnetić, koji se maksimalno trudi i u turizmu, u enogastronomiji, ono što je nama i cilj općenito da razvijemo na našim područjima. Bartomigla jako vjeruje u razvoju turizmu, a i poljoprivrede, tako da posebno ulažemo truda u